Kako mislite, kako se ne razlikuje? Mnogi smatraju da ste reterirali, imali ste žestoku argumentaciju, ovdje je žestoku retoriku. Ja sam došao, da, naravno, mislim, retorika ne može biti svugdje ista. Koja je razlika u sadržaju? Ko su ti novi? Hanđar medija, mafija, medijska, to nisu medije. Dakle, recite mi pa ću vam, onda ću se potruditi da vam odgovorim. Šta se to promijenilo? Imali ste izjavu da uopće svim željom da pristupe NATO upikaju medvjeda tako, u oko, a onda mislim, opet, a vaša iduća onda izjava je da trebaju dobiti pozivnicu. Ne, nije da trebaju dobiti, dobili su pozivnicu. Dobili su pozivnicu, dakle, moja uloga, to sam rekao 10 puta prije odlaska u Madrid, dakle, je tu jako ograničena. Hrvatska nema jedinstven stav, ja tu dalje ne mogu ništa. I kao što dobro znate, znaju i svi, pa i oni koji lažu po Facebooku, dakle, tamo se nije glasalo ničemu. Nije bilo glasanje. Dakle, to je nešto, uvijek NATO funkcionira na takav način, to će se odraditi na razini šefova misije sljedeći tjedan. Šef misije će dobiti punomoć od hrvatske vlade, tako se potpisuju međunarodni ugovori, dakle ponavljam, ovo ne govorim prvi puta, to je tako uređeno zakonom, pitanje koliko je to zakon u skladu sa Ustavom, ali ja to poštujem, dakle čak je ministru ovih vanjskih poslova koji se tamo nije pojavio, što je super za mene, ne moram ne gledati sa to dvorica dvorskih luda, ali trebaš doći tamo, to ti je posao. Ne? Je predložio i bio stalnom predstavniku Mariju Nobilu da ja potpišem tamo taj pristupni protokol. Dakle, ministar koji je stručnjak za kafilerije toliko ne zna o međunarodnom pravu i onome što mu je posao ili me htio nasaditi, naučiti da ja tamo potpisao nekakav protokol. To ne bi nikad potpisao. Niti sa punomoći vlade, ali to neka odredi bilo tko. Dakle, ako vlada recimo vama da punomoć, ne morate biti stalni predstavnik. Onda vi to imate pravo potpisati. Ali nitko ne može bez punomoći vlade, ni premijer. Ni premijer, dakle ja kada sam kao premijer potpisivao neke međunarodne akte, prije toga je bila sjednica vlade, telefonska ako je bilo hitno, i onda se to potpisuje. Moj stav je isti. Dakle, postoje neke stvari koje su nacionalni interes. Ja sam, vidjeli ste moj govor koji se inače ne objavljuju, ja sam ga odlučio objaviti, prvo prevest na hrvatski jezik, vrlo vjerno, mada sam tamo rekao još neke stvari, možda mrvicu oštrije, recimo oko hrvatskog sudjelovanja u oslobađanju Bosne i Hercegovine i stvaranju pretpostavki za Daytonske sporazume, to nije nikakav NATO, to je hrvatska vojska, hrvatski pješaci, hrvatsko topništvo, hrvatske žrtve, to hrvatska javnost mora znati. I sada je sve na saborskim zastupnicima i na zastupnicima u turskom međusu, jer ovaj aranžman koji su Turci sklopili sa Fincima i Šveđanima je, vidjeli ste 3 stranice teksta, dobro ih pročitajte. Dobro ih pročitajte, dakle, pa ćete vidjeti onda da je kao što mi je rekao, ja sam sve napravio. Dalje na njima. Hoćete li dalje progoniti, tako ove koji glasili za, ulazak, hoćete li progoniti da radi reći Rusu? Progoniti, pa mislim, u ovoj zemlji progoni DORH i to selektivno. Kog ja progonim? Ja, zna se kome ide moja poruka, dakle, ide Plenkoviću. Ide Plenkoviću prije svega i ove dvojice dvorskih luda. Dakle, to su ljudi koji su odlučili da se Hrvatska za svoje interese ne da neće boriti, nego će još propustiti priliku 23. lipnja u Briselu na Europskom vijeću da se i Bosnu i Hercegovinu, kao i Ukrajinu i Moldovu, ugura, baš ugura, bez ikakvih kriterija, u status kandidata. Dakle, Ukrajina i Moldova mogu, zemlje koje su nažalost okupirane, napadnute, Bosna i Hercegovina koja je, to sam govorio prije odlaska u Madrid, i prije početka ovog napada Rusije na Ukrajinu, u odnosu na Ukrajinu i Moldovu Švicarsku, ne može. Pa dajte to probajte objasniti nekome koji je nezainteresiran, a kamoli nekome koji se želi angažirati u razgovoru i argumentaciji. Dakle, Plenković je to propustio napraviti. Zašto? Zato jer se prepao. To su riječi nekolicine evropskih lidera koji su nas bili spremni podržati. Ja te ljude znam. Ja sam bio u Europskom vijeću prije Plenkovića. Dakle, meni taj ambijent i metodologija rada nije strana. U nekim trenucima za neke stvari moraš čvrsto i za nekih stvari čvrsto stati. I onda se dogodi paradoks da to rade Slovenci, da to radi Viktor Orban. Viktor Orban, moj stari znanac, koji ono uživam već u budućim raspravama i razmimoilaženjima, ali s tim čovjekom se da razgovarati i treba razgovarati. Odjednom je prestao biti Plenkovića prijatelj. Mene uopće ne zanima njegov stav o Putinu i o Rusiji.
Zanima me koliko ljudi ima u Europi koji će shvatiti da je hrvatski zahtjev pravedan, pošten i u interesu Bosne i Hercegovine. I da ako će moji saveznici lupati sankcije, danas Dodik, sutra Marinku Čavar, Ljubi Česiću Rojsu zato što je secesionist, onda mi takvi saveznici ne trebaju.